Gospođo Kalić, evo prvo predstavljanje na zelenom tjednu u Berlinu, 82. zeleni tjedan i to prvi put možda u povijesti jedna tvrtka iz Đakova. Možete nam reći, evo vi i sin ste na sajmu, što predstavljate i koje ste proizvode donijeli u Berlinu? Pa mi smo inače jedan mali OPG, Kalić Zvonimir Đakovo. Počeli smo sa proizvodnjom industrijske konoplje unazad 3 godine i došli smo se predstaviti na ovo međunarodni jedan sajam sa našim proizvodima. Vrlo smo sretni zato što smo mogli doći ovdje kao mali proizvođači da možemo prezentirati svoje vlastite proizvode. Od konoplje industrijske smo vam proizveli svojih 18 proizvoda. Među njima su vrlo zanimljivi, interesantni, zdravi i ljekoviti. To je ulje od konoplje koje je jako dobro i zdravo za liječivan visoki krvni tlak, kolesterol, šećer, pomaže u liječenju gastritisa, za alergije, za psorijazu, znači za kožna rašta vrste oboljenja. Pomaže kod ljudi koji su oboljeli karcinoma, leukemije, maligni bolesti. Imamo između ostalog od proizvoda čaj od konoplje, sjemenke od konoplje, brašno bez glutena, kolačiće od konoplje, krekere slane, proteinski prah. Napravili smo kapljicu od konoplje, ili rekla bih vrlo jedan interesantni aperitiv, kremu hidratantnu od konoplje, imamo med od konoplje, imamo sjemenke od konoplje oljuštene i čokoladu sa sjemenkama od konoplje bijele ili crne. Naši su vam proizvodi jako, jako ljekoviti i zdravi. Zašto? Zato konoplja je specifična po tome što u sebi sadrži najbolji omjer omega-3, omega-6, 20 aminokiselina, puna vitamina i minerala. Ovo je vaše prvo predstavljanje u Berlinu. Što vas je poniklo da dođete u Berlinu? Pa, glavno nam je, bila nam je želja da možemo doći, da svoje proizvode plasiramo na jedno, znači, vanjsko tržište. Jer jako puno ovdje u Njemačkoj, mi inače Hrvati uvozimo jako puno proizvoda izvana u svoju zemlju, a jako malo izvozimo, znači, svoje vlastite kvalitetne proizvode prema van. Pa nam je želja da svoje proizvode plasiramo na tržište Njemačko. Kada bi nam neko mogao pomoći, evo ovu se prilikom preporučam toplo kao sa svojim sinom, kao jedan mali OPG, pomozite nam da dođemo do vanjskog tržišta, bar jedan od ovih proizvoda možemo plasirati prema vam, bili bi nam neizmjerno zahvalni uz obostrano zadovoljstvo. Evo, kazali ste da je sa vama u Berlinu i vaš sin ovdje, možete nam reći da li mladi ljudi imaju interesa evo za ova OPG? Pa gledajte ovako, pošto su mi se roditelji bavili 40 godina sa poljoprivredom u Slavoniji, roditelji su mi umrli, ostalo je prekrasno domaćinstvo koje smo želi oploditi. Nismo željeli otići raditi van, nego smo htjeli ostati evo sluge na svome. Sin je inače fakultetski obrazovan, završava evo svoj fakultet ove godine magisterij, ali je istovremeno i nositelj gospodarstva. Pa smo htjeli da to domaćinstvo ima svoj potencijal, a između ostalog htjeli smo povezati proizvodnju konoplje i proizvode isto tako i sa seoskim turizmom. Pa ako budete kad htjeli, možete doći kod nas. Zvonimir, evo, mama je ispričala dosta o tvrtki. Vi ste mladi čovjek, evo kaže, studirate u Zagrebu. Što vi kažete, odakle je vama interes za ovu? Pa, po najviše bio interes, evo, meni osobno, djeda, jel da se razumije, njegova bolest. Mama se sjetila i same ideje da osim što djeda bio bolestan, što njemu konoplja prvenstveno pomogla u njegovom, dakle, zdravstvenom pitanju, ali isto tako da se ne iseljavamo van iz naše lijepe Hrvatske, odlučili smo se baviti ovim poslom, napraviti nešto novo, nekakav iskorak u našem poslovanju i zapravo osvijestiti i mlade, ali po najviše starije ljude o konoplji, jel? Znamo da je ona jako, jako zdrava i vjerujemo i želimo napredovati i biti što bolji poduzetni i veći izvoznici naše lijepe domovine. Kada ljudi spomenu konoplju, asociraju uvijek po prvi put uvijek, na vrstu droge. Tako je, uvijek asocira na, naravno, marihuanu, nazovimo to tako, ali ja bih njih nazvao kao jedno dvije sestre. Dvije sestre koja je i ova koja je možda slabija po pitanju THC-a, također puno, puno pomaže. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.